Za 20-ak dana svečano će se otvoriti jedan od najvećih sportskih događaja u hrvatskoj povijesti, Europske sveučilišne igre. Više od 5.500 studenata sportaša natjecat će se u 20-ak sportova, a uz maskotu Hrkija dobrodošlicu će pjesmom poželjeti Damir Kedžo, koji je otpjevao himnu igara. Mogu sve, samo još nisam probao. Maskota, slogan i himna zaštitni su znak gotovo svakog sportskog natjecanja, a organizatori europskih sveučilišnih igara su za izradu pjesme koja će pratiti sportaše tijekom srpnja i kolovoza angažirali Nikšu Bratoša. Ovaj vrhunski glazbenik i producent je izabrao glazbu i tekst Brune Kovačića, a izvođenje pjesme povjerio Damiru Kedži iz zboru Filozofskog fakulteta. Još kad sam bio klinac, znaš, kad imaš olimpijske igre, sve ta neka natjecanja, uvijek postoji taj pjevač, pjevačica koji otpjeva himnu. I uvijek mi je bilo interesantno i zapravo uvijek sam se razmišljao, kad ću jednog dana ja biti taj. I evo, desio se taj trenutak i jako mi je drago da su baš mene odabrali, jer se nadam da ih nisam razočarao. I jedva čekam zapravo pjesmu otpjevat live. Ono što je bilo svakako bitno da pjesmu izvede izvođač koji može biti tim ljudima nekako blizak i godinama i po nekom svjetonazoru, a osim toga bi bilo jako, barem meni bilo interesantno da ne bude sve na jednoj osobi, nego da to bude neka ipak masa, to će biti na koncu masa ljudi ovdje, pa da neka masa to ponese. Damir kaže kako mu je ova pjesma bila pravi izazov. Zato što je stvarno raspon je popriličan. Sve što želi u Mostaru je, sve dok srce vjeruje. Odmah mi se svidjela pjesma, himnična, poletna, mi za to najbitnije za takav tip pjesme. Prva stvar da ti uđe jako brzo uho, a druga stvar da probudi taj neki ono zanos u tebi, što mislim da definitivno pjesma ima, jer ja dok sam je snimao sam ti ono probit strop studija i poletit. To nije nešto hit koji treba se sad vršiti u diskotekama, ali treba biti neka pjesma koja će ostati ljudima eventualno kao uspomena jedne godine davne 2016. kad je u Zagrebu bila Univerzijada, ono smo slušali, baš nam je bilo dobro. Damir kaže kako ima vrlo izražen natjecateljski duh, a tvrdi da mu više odgovaraju sportovi koji nisu momčadski. Ja sam čovjek koji se na Unu ili na Pictionaryju toliko posvađa s ljudima da mora onda ići prošetat van na 3-4 sata samo da se smirim, ja se ne šalim, to se desilo. Tako da sve ostale opcije ne dolaze u obzir, zato što su me ljudi uvijek izbacivali van, jer sam ja onaj uvijek koji se svađa, mlati i želi da bude po njegovom, tako da sam ostao pri skijanju, trčanju, planinarenju, penjanju i ostalim varijantama. Damir će pjesmu otpjevati i na svečanom otvorenju igara 13. srpnja, a poslao je poruku svim studentima koji će odmjeravati snage na sportskim borilištima u Zagrebu i Rijeci. Nemojte biti ja. Važno je sudjelovati. Uglavnom, ja se nadam da će se zabaviti, da će uživjeti u Hrvatskoj i da će zapravo ponijeti te uspomene i zbilja uživati u tim danima natjecanja i da će ono doći u Hrvatsku i nakon toga.